Istarska kreditna banka Umag. Tradicija, sigurnost i uspjeh. Više od 60 godina s vama. Dobrodošli u vijesti Istre i Kvarnera i ovoga četvrtka, posljednjeg dana veljače. Dobar vam večer. Na Pulskom filozofskom fakultetu sveučilišta Jurija Dobrile danas je gostovao sveučilišni profesor Ivo Goldstein, koji je uz predavanje ujedno predstavio i svoju novu knjigu Jasenovac. Ovo je treća promocija njegove nove knjige o Jasenovcu, koju je, kaže Goldstein, počeo pisati 2015. a u nakladi Frakture izašla je u studenom prošle godine. U njoj na 900 stranica iznosi, kako kaže, sažetak svojih vlastitih znanja i razmišljanja kako napisati povijest ustaškog logora Jasenovac za publiku koja danas ima drugačiji senzibilitet i prioritete nego ona prije 20 godina. A ta nova publika bili su među ostalim i brojni studenti Pulskog sveučilišta Jurija Dobrile te učenici Pulske gimnazije, koje je kao mlade ljude važno upoznati sa svim strahotama ustaškog logora Jasenovac, u kojem je, prema navodima Goldsteina, smrtno stradalo između 80 i 100 tisuća ljudi. Dakle, napisao sam jedan cjeloviti prikaz Jasenovačkog logora, pokušavši napraviti ne samo pregled, kronološki pregled zbivanja, nego i napisati jednu povijest iznutra. Dakle, opisati ljude, kako zločince, tako i žrtve, zajedno sa njihovim motivima, zajedno sa njihovim, ako hoćete, nadama, strahovima, shvaćajući da cjelovita povijest Jasenovca se ne može napisati samo gledajući stvari iz jedne generalne perspektive, dakle iz zraka, nego uistinu iznutra. Mislim da sam u tome uspio, a naravno publika će reći svoje, neke prve reakcije su više nego dobre. Promocija Goldsteinove knjige upriličena je tjedan dana nakon predstavljanja kontroverzne knjige i dokumentarca Mit o Jasenovcu slovenskog publicista Romana Leljaka u Pulskoj crkvi Svetog Ivana Krstitelja, što je naišao na osudu gradskih vlasti i antifašističkih udruga. Profesor Goldstein to nije htio komentirati, pritom naznačivši. Postoje glasovi koji bi taj Jasenovac, jasenovački zločin željeli relativizirati, čak negirati. To jednostavno nije moguće. Danas je, posjedujemo stotine tisuće, ja bih rekao, na kile i kile dokumenata, čak i ustaških i njemačkih, koji svjedoče o strahotama Jasenovca. I bilo kakva relativizacija je apsolutno nemoguća. A za sve one koji se brinu za interese hrvatstva i hrvatskog naroda, ističe da se Jasenovac ne može braniti, niti revitalizirati ustaški pokret, te poručuje. Hrvatstvo se najbolje brani pripadnošću, odnosno zagovaranjem onoga što je napravio antifašistički pokret. Mislim da tu ovdje, u Istri, u Puli, to uopće ne moram posebno objašnjavati. I zato mi je drago da sam ovdje u Puli. Svoju novu knjigu Jasenovac Goldstein večeras široj publici predstavlja u muzejsko-galerijskom prostoru Sveta Srca u 19 sati. Vizualni identitet 66. Pulskog filmskog festivala predstavljen je u Puli. Za komisiju u odabiru najboljeg grada presudna je bila raznovrsna primjenjivost plakata koja se lako asocira sa suvremenim načinom komuniciranja na jednostavan i jasan način. 10. siječnja ove godine komisija u sastavu ravnatelj škole za primijenjenu umjetnost Pula Davor Kliman, ravnateljica Muzeja suvremene umjetnosti Istre Ketrin Miličević-Miošek, predsjednik upravnog vijeća javne ustanove Pula Film Festival Miodrag Čerina, glasnogovornica Sanela Pliško i ravnateljica Pula Film Festivala pregledali su i ocijenili pristigle radove.
Radilo se o jednoj određenoj jednostavnosti, jednoj prepoznatljivoj simbolici koju stvari mislite da isrećete svaki dan u životu. Emotikoni su danas svugdje nekako prisutni, ali s druge strane na jedan specifičan način on, ako bolje pogledate, govori. Vi možete naći publiku, možete naći arenu unutra, možete naći filmsku traku. Simbolika je puno veća. Svi zajedno smo, bilo je puno zanimljivih radova, ušlo je troje u uži krug, ali nekako se komisija ovdje zajedno složila da će to biti možda najbolje što će prikazati festival u cijelosti. Za ovaj natječaj prijavilo se 16 predlagatelja, a najbolji rad je rad Marka Rašića iz studija Rašić Vrabec. Simbolika broja 66 je vrlo zanimljiva u ovom slučaju. Kaže ovako, trebate se više voljeti i uživati u ljepoti. Ispred svojih stavljati potrebe drugih ljudi. Morate biti kreativni i izraziti svoje osjećaje riječima, umjetnošću, kreativnošću i ljubavlju. Kaže, tu se pronađite. Evo, to je bila neka inspiracija. Ravnateljica je podsjetila da je nastavljena lani nastavljena praksa da će se natječaj za identitet objavljivati svake godine, te obavještava potencijalne autore da će se već u jesen raspisati natječaj za 67. Pulski filmski festival. Ovogodišnji će se festival održati od 13. do 21. srpnja, a posljednji dan festivala je rezerviran za najmlađe. A današnje izdanje kratkih vijesti započinjemo crnom kronikom. Policija je jutros oko 3 sata i 40 minuta zaprimila dojavu o požaru kuće u ulici Braće Pesel u Rovinju. U trenutku izbijanja požara u kući se nalazilo 6 osoba, od kojih 3 djece. Jedna je osoba zbog udisanja dima prevezena u opću bolnicu Pula. Požar su ugasili rovinjski vatrogasci. Policijski službenici će danas u suradnji s inspektorom zaštite od požara Policijske uprave Istarske obaviti očevid. A dvije djevojke u dobi od 20 i 25 godina uhićene su proteklih dana u Puli i Zagrebu. Sumnjiči ih se da su ovog mjeseca u trgovini u Umagu otuđile 22 parfema. Istog su dana u trgovini u Poreču otuđile 33 parfema, a nakon toga u Puli 14. Utvrđeno je kako su osumnjičene počinile istovjetna kaznena djela na području Karlovca, Slavonskog Broda, Đakova, Kutine, Šibenika, Trogira, Splita, Sinja, Makarske i Imotskog, ukravši ukupno 260 parfema. Sutra će se u podne u galeriji C8 u Puli otvoriti izložba Arheološkog muzeja u Zagrebu, dvije prapovijesne riznice Portugala, arheološka nalaziša Koa i Lagar Veljo. Izložbeni projekt prezentira dva važna svjetska nalazišta, ukop četverogodišnjeg djeteta u Pripečku Lagar Veljo i gornjopaleolitičku umjetnost doline rijeke Ko. Izložba će se od sutra moći pogledati svakog dana do 12. svibnja. Ulaz je slobodan. Saborski zastupnik IDS-a Emil Daus reagirao je na jučerašnji odgovor iz Sabora, u kojem se kaže da srednjoškolcima iz Buzeta nije bio zabranjen ulazak na Saborsku galeriju u ružičastim majicama, simbolu Nacionalnog dana borbe protiv vršnjačkog nasilja. Daus i dalje tvrdi da to nije istina. Da podsjetimo, jučer je Daus od predsjedavajućeg u Saboru tražio očitovanje o incidentu koje je potom stiglo u pisanom obliku. Svi učenici i nastavnici, stoji u priopćenju, bilo da su nosili majice ili ne, ušli su na galeriju odakle su mogli pratiti tijek sjednice, što je vidljivo i na videosnimci plenarne sjednice. Prema uobičajenoj proceduri, saborska straža je upozorila učenike i nastavnike iz Buzeta kako sukladno pravilniku o javnosti rada Sabora na posjetiteljskoj galeriji nije dopušteno remećenje rada plenarne sjednice isticanjem transparenata i bilo kakvih poruka, naveli su iz Sabora. Međutim, Daus i danas tvrdi da su učenici u rozim prigodnim majicama došli pred galeriju i da je djelatnik straže najprije upozorio učitelje da moraju, ne da bi trebali, već da moraju skinuti majicu, jer da slanje bilo kakvih poruka na galeriji, bilo pozitivnih, bilo negativnih, nije dozvoljeno. Nakon toga učenici su ponovno upozoreni te su zamoljeni skinuti majice. Iste one majice koje su nosili i saborski zastupnici na jučerašnjoj sjednici. Umjesto da se ispričaju učenicima, saborske službe šalju demanti koji nema veze sa istinom, poručio je Daus. Evo dijela njegovog jučerašnjeg obraćanja u Saboru.
Poštovane kolegice, kolege, mladima se danas svi obraćaju, oni su svačija ciljna skupina, političarima, medijima, cijeloj marketinškoj industriji, no mladi su sve samo ne naivni. Malo prije smo bili s njima, ogorčeni su zapravo. Današnja zabrana da mladi nose majice čime su htjeli izraziti svoj stav može biti jedan od odgovora zašto danas mladi ne vide perspektivu u ovoj državi i odlaze iz Hrvatske. Sva sreća da su danas mladi bili iz Istre ovdje tu, Istra koja je otvorena, multikulturalna, poštuje njegove civilizacijske vrijednosti i zato u Istru više ljudi iseljava, što se ne može reći useljava, naravno što čini razliku u odnosu na ostala područja iz kojih se mladi iseljavaju. Povodom Međunarodnog dana civilne zaštite, gradonačelnik Pule Boris Miletić i istarski župan Walter Flego održali su danas u prostorijama komunalne palače tradicionalni prijem za sve predstavnike službi zaštite i spašavanja iz Pule i Istre, te goste iz Italije i Slovenije. Gradonačelnik Miletić obratio se prisutnima te svim pripadnicima civilne zaštite čestitao njihov dan, istaknuši da je Istra danas po ustroju sustava civilne zaštite primjer dobre prakse u cijeloj Hrvatskoj. A istarski župan Flego kazao je kako je ovo lijepa prilika kako bi se zajedno osvrnuli na iznimno uspješne rezultate unatoč velikim izazovima, a prisutne je potom pozdravio načelnik stožera zaštite i spašavanja Istarske županije koji je rekao kako je sustav civilne zaštite primjereno organiziran zahvaljujući podršci i provedbi obaveza jedinica lokalne i regionalne samouprave na području cijele županije. Sustav civilne zaštite je najviši sustav zaštite i spašavanja ljudi i imovine na području Istarske županije koji okuplja sve pravne osobe neovisno o razini organizacije, državne, županijske, neovisno da li su ustanove ili poduzeća, da li su udruge, negdje oko 4000 ljudi sudjeluje. Ono što mogu istaknuti, prošle godine nije bilo na svu sreću velike potrebe da se cijeli sustav angažira. Imali smo posebna angažiranja, specifična kao što je bilo u Raškom zaljevu, i nismo kao civilna zaštita primarno kao sustav djelovali, ali su dijelovi sustava CZ-a bili uključeni zajedno sa županijskim operativnim centrom u saniranju onečišćenja. Drugo, u pravilu su prošle godine rješavale službe u svom redovnom ili pojačanom djelovanju i to je ono što nas čini zadovoljnim. Izostala su i velika nevremena, ako ste vidjeli. Evo, bilo je sada skoro poplava, to je već u ovoj godini, ali dijelovi sustava su angažirani. Ja se nadam da ćemo biti vrlo rijetko u situaciji da dignemo cijeli sustav, ali se uvježbavamo, cjelokupni sustav uigravamo. Evo ga, imali smo jednu specifičnu vježbu na zračnoj luci gdje smo simulirali na svu sreću da je pad aviona, izbrinjavanje i tako dalje, tako da ćemo se i dalje pripremati za sve ono što nosi kako kopno, tako more. Međunarodni dan civilne zaštite i dan civilne zaštite Republike Hrvatske obilježava se 1. ožujka, na datum kada je 1972. godine stupio na snagu statut Međunarodne organizacije za civilnu zaštitu, a dan nakon toga počela je djelovati Međunarodna organizacija za civilnu zaštitu. Na Filozofskom fakultetu Sveučilišta Jurija Dobrile u Puli predstavljene su novosti koje donosi ljetni semestar. Početkom akademske godine krenulo se sa izvođenjem dva nova preddiplomska studija, studija arheologije i studija engleskog jezika i književnosti. Novi predstojnici odsjeka, Robert Matijašić za arheologiju i Igor Grbić za anglistiku, ističu kako su zadovoljni kvalitetom i brojem studenata. Uz ova dva nova studija, na Filozofskom se fakultetu nudi i pet drugih. Započeli smo, rekli smo, ljetni semestar sa svim jednopredmetnim i dvopredmetnim studijima koji se izvode, a to je studij hrvatskog jezika i književnosti, studij povijesti, studij talijanskog jezika i književnosti, studij latinskog jezika i književnosti i rimske književnosti i studij japanskog jezika i kulture. Upravo taj studij, pokrenut prije 4 godine, bilježi jako dobar odaziv studenata, a nedavno je dobio i svoje prve preddiplomante prvostupnike. Trenutno se radi i na uvođenju diplomskog studija. Ukupno je na preddiplomskim studijima Filozofskog fakulteta upisano 200
498 studenata, a na diplomskim 121. Ove su akademske godine potpisani sporazumi s Unilajnom, Institutom za arheologiju te Institutom za antropologiju u Zagrebu. Svakodnevno se radi i na poboljšanju uvjeta studiranja. Pri kraju je uređenje spomen sobe Slavka Zlatića, a uređene su i predavaonica broj 5 te kabinet odsjeka za talijanistiku. U tijeku je i provedba postupka za organiziranje terenskih nastava. Kolege organiziraju studentsku terensku nastavu u Italiji, zatim ide se u Makedoniju, ide se u Bavarsku i Zagreb, koji ovdje uvijek figurira jer se prate najnoviji kulturni događaji koji su priređeni u Zagrebu. U tijeku su i dva velika i važna znanstvena projekta Hrvatske zaklade za znanost. Arheološki krajolik u održivom razvoju kulturnog turizma općine Vrsar pod vodstvom Roberta Matijašića te mikrostrukture jugoslavenskog socijalizma profesora Igora Dude. U tijeku je i arheološko istraživanje Centra za interdisciplinarna arheološka istraživanja krajolika na položaju Sveti Mihovil u sklopu uređenja studentskih paviljona. NK Istra sutra na Rujevici igra protiv jakog protivnika Rijeke. Druge momčadi na ljestvici koja u posljednjih 5 utakmica bilježi 2 pobjede, 1 poraz i 2 neriješena susreta. Zeleno-žuti se baš ne mogu podičiti sličnim rezultatima ni izbliza. Trenutno je Istra pretposljedna na ljestvici, 9. a Rudeš je na posljednjem 10. mjestu. U 5 utakmica ima 2 poraza, isto toliko neriješenih susreta i 1 pobjedu. Posljednju utakmicu zeleno-žuti su odigrali neriješeno na domaćem terenu protiv Lokomotive. Trener Istre Krunoslav Rendulić i igrač Markus Pavić danas su na Drozini komentirali stanje u momčadi u susret sutrašnjem susretu s Rijekom. Ja pred svaku utakmicu imam isto očekivanje. Dakle, očekujem prije svega dobru igru i konačno da mi uknjižimo bodove. Dobrog protivnika očekujete? Dobrog, čvrstog, jakog. U ostalom to sugerira i njihov položaj na ljestvici. Trenutno druga ekipa u prvenstvu, tako da sama ta činjenica dovoljno govori o njihovoj snazi. Situacija s igračkim kadrom, na koga računate, na koga ne računate? Pa svi ovi koji imaju problema od prije imaju i dalje, dakle Mjerez i Fuentes su vani, ovi drugi su svi u konkurenciji. Sad smo se dobro pripremili ovaj tjedan, znamo sami u kakvoj smo situaciji, ali ništa, idemo po pobjedu i moramo fazu napada popraviti i moramo zabiti jednostavno. U fazi defenzivi, u defenzivi smo jako dobri, ja mislim, teško primamo golove i tako da samo fali taj zadnji pas, završnica i to je to. Utakmica Istra Rijeka sutra na Rujevici počinje u 18 sati. Prije točno 123 godine umro je hrvatski političar, publicist, književnik, čovjek koji je još za života nazvan ocem domovine i čiji se lik nalazi na našoj najvećoj novčanici, onoj od 1000 kuna. Govorimo dakako o Anti Starčeviću. Slijedi rubrika Na današnji dan. Slično kao i sa Stjepanom Radićem, naša današnja percepcija Ante Starčevića ne podudara se baš sa njegovim stvarnim likom i djelom. I to zbog stare navade da povijesne ličnosti promatramo kroz prizmu aktualnih odnosa, bez objektivnog odmaka, odnosno da ljude i događaje stavljamo u povijesni kontekst. Uglavnom, Ante Starčević rođen je u Žitniku kod Gospića 1823. godine od oca Jakova i majke Milice, što bi današnjim rječnikom rekli u miješanom braku. Nakon školovanja i stjecanja doktorata iz filozofije u Pešti odlučuje se za bavljenje politikom s osnovnim ciljem stvaranja nezavisne Hrvatske. Prvi je put izabran za zastupnika u Hrvatskom saboru 1861. i godinu dana kasnije suspendiran je kao protivnik režima i osuđen na mjesec dana zatvora. U saboru je bio najradikalniji zagovornik hrvatske samostalnosti, odlučno se protiveći bilo kakvim administrativnim i državnim vezama Hrvatske sa Austrijom i Mađarskom, gradeći tako temelje za osnivanje Stranke prava koju je osnovao zajedno sa Eugenom Kvaternikom. Za svoje vrijeme bio je izraziti antiklerikalac. Da budemo precizniji, u drugoj polovici 19. stoljeća nitko se nije tako oštro borio protiv uloge Katoličke crkve u Hrvatskoj kao Starčević.
Mislio je da crkva kulturno unazađuje hrvatski narod, da služi tuđinskim ugnjetačima i da, ovo je najzanimljivije, vjerska podjela između katolika i pravoslavaca pogoduje širenju nacionalnog rasapa. I tu dolazimo do famoznog nacionalnog pitanja. Starčević, iako je vremenom mijenjao stavove o tome i premda se današnji baštinici pravaške ideje nad tim zgražaju, u suštini se zalagao za jedinstvo južnih Slavena, ali pod hrvatskim nacionalnim imenom. Uvidjevši da ostali južni Slaveni neće prihvatiti hrvatsko ime, odustaje od toga i izjavljuje kako nije važno ime, nego zajednička borba za stvaranje slobodne i samostalne države. Tako, 1883. piše: naše cepanje, naša nesloga stoji samo zato jer ih izvana uzdržavaju i ojačuju. Mi ne verujemo da je gladnu i na studeni, na primjer Srbu, drugačije nego na primjer Hrvatu. Zato, makar se svi proglasili za hotentote ili nas se svaki zvao posebnim imenom, samo da budemo svi slobodni i srećni. Kraj citata. I da, govorio je i pisao ekavicom. I danas pred kraj vijesti odlazimo u susjednu županiju. Sa aktualnostima iz Primorja i Gorskog Kotara javljaju nam se kolege sa kanala RI. Pogledajmo sa kojim novostima. Riječki karneval ima i svoj humanitarni karakter. Maškarana Jota jedno je od humanitarnih maškaranih događanja koje će se održati u subotu od 11 do 13 sati na Trgu Republike Hrvatske. Građane očekuje 600 porcija maškarane Jote i palente. U padelu od metra i pol stavit ćemo 60 kila fažola, 40 kila kapuza, 20 kila dimljane kobasica i vrata, 7 kila panceta. Uz to ćemo kuhati palentu kompiricu. To će raditi udruga Palentar iz Grobnika, Čavli. Njihovi šefovi palente će kuhati 20 kila brašna ili muke, bi rekli oni, kompira, maslaca i soli. Jotu će kuhati članovi Riječkog udruženja obrtnika uz pomoć učenika Opatijske ugostiteljske škole. Na toj Joti se namjeravamo koji svake godine dobro zabaviti, pa će na Joti nastupati, imat ćemo živu muziku. Mislim da se zove grupa Maestral, a voditelj programa će biti Dražen Turina Šajeta. Porcija će se prodavati po 10 kuna, čaša vina po 5 kuna, a sav prihod ide za liječenje 10-godišnjeg Maura Baraka, kojemu je dijagnosticirana vrlo rijetka bolest neokoštavanja podkoljenice, a čije liječenje odbio financirati HZZO, te se već 6 godina liječi u Beču. Želim naglasiti da Maurovo liječenje u ovih 6 godina temelji se i omogućeno je isključivo zahvaljujući donacijama dobrih ljudi, bez kojih evo on danas ne bi hodao. Tako da ja se nadam da njegovi koraci sada i u budućnosti da će biti evo najveća zahvala za svaku donaciju kojom evo uspijevamo pokriti troškove liječenja u Beču. U subotu tako moći ćete se družiti i s Maurom, kojeg i sutra očekuje jedan važan zadatak. Naime, gost je nogometaša Rijeke na utakmici protiv Istre. Sutra imamo planu izaći na teren uz Gorgonu i započeti utakmicu. I moramo dobiti. Hoće Rijeka pobijediti? Hoće. Subota u 11 sati, Trg Republike Hrvatske, pusna hrana i dobra zabava. Te ono najvažnije, pomoći Mauru da prohoda bez štaka. Bošnjačka zajednica u Rijeci tradicionalno obilježava značajnije praznike u Bosni i Hercegovini s ciljem da građanima Rijeke i Primorsko-goranske županije približi povijest i kulturu ove države. O značaju Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine sutra na tribini u gradskoj vijećnici govorit će Mirko Pejanović. Treba napomenuti da je veliki broj građana Bosne i Hercegovine i veliki broj Srba izašao na referendum, 64% je bio odaziv i od tih 64% 99% je bilo za nezavisnu Republiku Bosnu i Hercegovinu i time je nastavljen kontinuitet državnosti Bosne i Hercegovine koja je jedna od najstarijih balkanskih država. Nakon tribine u gradskoj vijećnici slijedi koncert Peti susret u Sevdahu u HKD-u na Sušaku. Koncept susreta u Sevdahu su osmislili muzičari iz ansambla Šadrvan koji je sastavni dio kulturnog društva Ljiljan i sama ideja
susreta u Sevdahu je približavanje bosansko-hercegovačke muzičke baštine u vidu Sevdaha domaćim kvarnerskim umjetnicima i pjevačima. Ove godine gosti su Martina Majerle, Nataša Veljak i Damir Halilić Hal, a ulaz je besplatan. A prije kraja vijesti i danas servisne informacije. Donosimo novosti iz pulskih, HEP-a i vodovoda. HEP najavljuje sutrašnje radove za 1. ožujka zbog kojih će bez struje biti. U Labinu mjesto Vinež, ulica Ermenđildo Stemberger od Kožiljeta kućni broj 2 do bivše konobe Mande od 8 do 9 sati. Potom Lazarići od kućnog broja 12 do kućnog broja 23 od 8 do 11 sati. Na području Buja, Brtonigla, naselja Kršin, stancija Drušković, Turini, Katunari, Kovri od 8 do 15 sati. U Premanturi dio naselja Munte i Krše oko broja 10 od 10 do 13 sati, te u Fažani dio Puljske ulice oko broja 41, dio Istarske ulice i dio ulice Braće Ilić od 7 do 8 sati. U slučaju lošeg vremena ovi se radovi mogu odgoditi. A vodovod kaže kako će na području općine Marčana zbog radova na redukcionoj stanici Krnica sutra, također 1. ožujka, od 8 do 17 sati bez vode biti. Odnosno slabiji pritisak se očekuje u naseljima Krnica, Mutvoran, Cvekica, Kuni i stancija Kumparička, a bez vode će biti Krnica, kućni broj 137B, stancija Vlašić. Uslijed radova moguće je zamućenje vode, pa se mole potrošači da svako veće zamućenje jave u vodovod. A što nam donosi prognoza vremena za petak, kakvo vrijeme možemo očekivati u prvom danu mjeseca ožujka, doznajte u narednoj minuti. Vrijeme je za vremensku prognozu. Pretežno oblačno uz mogućnost slabe kiše, puhaće slabo do umjereno jugo, na večer sjeverozapadnjak, jutarnje temperature od 1 do 8, a dnevne između 13 i 16 stupnjeva. Stigli smo do kraja vijesti Istre i Kvarnera. Hvala na pozornosti, ostanite sa nama i u nastavku kada slijedi Medulinska kronika, potom Odaberi zdravlje, pa onda U zdrav mozak. U večernjim smo vijestima sa vama i danas u 22.40. Ostanite uz program TV Nove. Doviđenja.